A na NATO summitu u Madridu dogodio se jedan nemili incident. Dok su čekali dolazak predsjednika SAD-a Joe Bidena i druge svjetske čelnike, mediji izvještavaju kako su dužnostnici i novinari ostali zatečeni kad su na vrhu menija u službenom restoranu NATO summita vidjeli rusku salatu. Ruska salata na samitu proti Rusije. Graša, krumpir, mrkva i majoneza u eksplozivnom Umiru, to je odmah protumačeno kao sigurnosna prijetnja. Ruska salata brzo je nestala s jelovnika, ali zato što je brzo razgrbljena. E, ali onda je službeni NATO kuhar za večeru svjetskih lidera rusku salatu preimenovao u politički korektnu ukrajinsku salatu, koju su isto svi pojeli. Uglavnom, to je na samitu otvorilo važnu temu razliku između ruske i francuske salate. Kod nas se, recimo, u rusku, pardon, sad po novom ukrajinsku salatu stavlja šunka, a u francusku jabuka. E, ali i jedna i druga su zapravo originalno belgijska salata u koju idu i šunka i jabuke. Mi smo pripremili evo, i vizualnu prezentaciju tih salata da vam negdje ne bi podvalili rusku pod francusku, to je belgijsku pod ukrajinsku. Evo, ovo ovdje je zdjelica Francuske s jabukom, a ovo je ruska salata sa šunkom bez jabuke, ali vidite, Rusi dodaju malo cikle. Odnosno, sad to nisu Rusi, sad su to Ukrajinci, ali oni dodaju malo cikle, Rusi, valjda ne. E sada, ako hoćete dobiti belgijsku salatu, koja je zapravo, rekli smo, majka svih tih salata, ruskih i francuskih i ukrajinskih, onda zapravo ovaj trebamo pomiješati jednu i drugu salatu, jer ona zapravo izgleda belgijska salata, dakle ima sve i i šunku, i ciklu, valjda i, i jabuku, i krumpir, i grašak, i rižu, i mrkvicu, i peršin. Evo, sad to je, sad to to je, znači, belgijska salata, briž briž, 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 Eto, sad to je, to je, recimo, prava NATO salata bi bila, e, mi sad u duše u stanju nacije, ovaj, ovako patriotski, više preferiramo hrvatsku salatu, a hrvatska salata je, evo, ovo, dakle, točan omjer čevapčića, luka i ajvara, prigodan za sve situacije, pa tako i za stanje nacije. Sve ovo smo naravno izveli da bi na račun firme mogli pojesti čevape s lukom i ajvarom, pa ćemo ovdje završiti emisiju. Tako je bilo stanje nacije ovog tjedna. poštovani gledatelji kažu, bit će bolji idući petak. Hvala na pozdornosti, lakom noć, dobar tek, živjeli i idemo nešto sve pojesti.